kad ispod 83 godine pa sve do 16. Bilo nas je 14 ove godine, bojali smo se da zadnje kola se nije ništa znalo. Znalo se samo da se igra u Danilovića, ništa drugo. Znalo se da će neka biti prvi neko zadnji. A zadnje mjesto ove godine, znači 14 ove momčad, Zlatikovi Pevasa, Hrvatnja. Dečki, spušili ste zadnju utakmicu, nemojte se ljutiti. Evo vaše priznanje za zadnje mjesto, ako ima neko od vas da dođe, da primi to priznanje za sudjelovanje. Znači, Hrvatnja 14. mjesto u godišnjoj igri. Neka rekao, ali je teško pri srcu i prazno na želucu, nisi dosta popunio, nema kaj sreće. 13. mjesto, grčevita borba, do zadnje sekunde današnje utakmice, osvojili su Vrapci iz Male Bune, Mala Buna 13. mjesto! Oni su razrešavali što su 13, što su 14, zato nema nikoga od njih da primi poznanje, ali mi ćemo to, ali nema, oni su banali teško banali, i mi ćemo obići, oni ćemo dobiti nakon. 12. mjesto, naše Švabe zgodnje Opatije, imaju jako lijepo mjesto, jako dobro i lijepo sponzora. Ali nažalost, previše noćno žive, premalo rade po dana, previše po noći, 12. mjesto, ime Guške Lepe. Hvala svima, ima mene i moje ekipe, na sljedeće godine se vidimo. Neke da budu bolje od 12. mjesta, znači možda 13. I 11. mjesto, ekipa koja je dobro igrala. Odlično, čak bi se mogli reći solidno, jel da? Obradi zgodnje Kruševca. Bili su u zgodnju, ali nije ih išlo, jer niko je prije vremena javila i nije mogli si pomoći i tako. Evo, kajmo daje pol pina, to je za njega ništa. Evo, prijatelj. Ništa, želim samo čestitati svojoj ekipi, ne? Tamo. Iduću godinu se vidimo u malom jačem ekipu. Nekada budu napravi malo jaču ekipu, ne budu opet ima, zato je jače ekipu. Nisam nema. 10. mjesto naše ovogodišnje lige osvojile su Čigre za Obuštanovca. To je bila vrba do zadnje kape krvi i zadnje kape crpije. Oni su uspjeli osvojiti 10. mjesto, Čigre za Obuštanovca. Hic, uvijek radostan, veselo, sretan, presretan. Nemoj! Pa volim vas sve! Daj ti Bog sreće i zdravlje i da ovo možete ne zabudiš. Mjesto bliže vrhu, dečki koji su se borili, bijelim dresima su igrali, borili su se ko tigrići su se, ne ko tigrili, ko tigrići, Opatija, tigrići, Opatija! Dečko koji je zaostavio veliku većinu udaraca na njihova vrata, ali to što neće znaje za idući godinu. Neka meni ništa, dobro. Mjesto osmo. Dečki koji su imali proti sebe sve. Njihove žene. Susjedove žene, susjedove mjesta, suci su bili protiv njih, disciplinski suci, svi su protiv njih, to su naše Valerine i Šimljakovine, svi su protiv njih. Dobro večer svima, četvrtak svima, prvo na drugom i trećem mjestu, ova Šimljakovina odlučila da ih će vrne njih. Dobro je, napravili su dobar potest, pojačat će druge moći, jel tako? Jako, već u šiklja smo već zakopani, dobro?